progovara onako kako treba progovarati glavni grad svih Hrvata. A to što se evo čuje 2-3 glasa, vratite nam Dinamo. Hoćete? Vratili smo. Čujte i počujte. Vratili smo, ne vratili, nego uskrsili Hrvatsku. Uskrsili onu Hrvatsku koju su oni koji su proglasili Dinamo htjeli zatrti za sva vremena. A mi smo sa vratili i Hašk, i građanski, i Dinamo, i sve ono što je bilo pozitivno u hrvatskoj povijesti i u hrvatskom športu. A vi, dragi mladići, koji ne znate to ili koji ste instrument nekakvih provokatora, znate ko gdje ima Dinamo? Dinamo ima danas u Ćupriji, u Srbiji i u Pančevu. Hoćete li opet to jedinstvo sa njima? Prema tome ne nasjedajte provokatorima. Imamo mi sveto ime Hrvatsko i sve ono sveto što je u povijesti Hrvatske bilo. A nikada više nećemo dopustiti nikakve gluposti kao što su Dinamo, kao što su Jugoslavija, kao što su Balkan. A ja ću vam reći sa ovog mjesta, kao najodgovorniji hrvatski čovjek, onaj koji je nosio parolu vrati nam sveto ime Dinamo, bio je agent Beograda. I prema tome, nemojte dopustiti da budete oruđe bilo koga nego hrvatske politike.